Pozdrav ljudi, teretana kod djece. Evo, ja ne znam kako je kod vas. Kod nas u Njemačkoj je teretana već dozvoljena sa 14 godina, u nekim teretanama je sa 15 i kod mene gdje ja radim je sa 15. I sad, jučer sam u terminu imala jednu djevojčicu koja mi je htjela pokazati svoj plan i kaže ona ne vidi nikakve rezultate. Dragi moji, sad ne radi se o šta je ona radila, kako je radila, nego ona ima 16 godina i radila je vježbe kao hip thrust, radila je vježbe kao one kickbacks, ja sad stvarno ne znam kako se to kod nas zove. Znači ona imala negdje 65 kila, ona je radila onu hip thrust mašinu sa 150 kila. Dragi moji roditelji, znači vježba na njoj je izgledala katastrofalno. Znači donji dio leđa uopće nije bio istreniran. Kako je ona ono uspjela na pol dići, ja pojma nemam. Ono se više može ozlijediti nego što je može teretana pomoći. Ja kad sam poslije njoj rekao koju vježbu mi je pokazala, ja njoj kažem ti si nekako nestabilna meni u donjim dijelu leđa. I sad ja njoj predložim, rekao ajde mi pokaži koliko dugo možeš izdržati plank. Znači plank to je onaj stvarni za donji dio leđa, za trbuh, za trbušne mišiće, koliko ona može držati svoju kilažu. Ljudi moji, ona je nakon 8 sekundi se krenula tresti ko da je neko na struju priključio. I onda sam joj rekla stvarno jedan veoma dobronamjeran savjet, rekao dijete drago, ako ne želiš si polomiti sve svoje zglobove, svoje diskove sa 20 godina da završiš prvi put u bolnici, rekao moj savjet je kreni, rekao treniraj donji dio leđa, treniraj trbušne mišiće, rekao kreni sa manjom kilažom. Mi kao roditelji mislimo činimo nešto dobro ako djecu pošaljemo u teretanu, mislim normalno dobro je da se djeca kreću, ali vjerujte mi u teretani se više može uništiti nešto nego što se može nešto napraviti. Ja sam od kako radim tamo je već 2 godine, preko 2 godine sam tamo, nema šta nisam vidjela. Da je djevojčici od 15 godina pao uteg na nozu od 20 kila gdje je slomila, cijelu nogu je slomila. Pa sam čak vidjela dječaka koji je pretjerivao sa težinom gdje si je cijelo svoje rame izbacio praktički iz one kugle, ne znam sad kako se to više kod nas zove. Zato ljudi, ako šaljete djecu u teretani, svako malo kontrolirajte šta rade, jer vjerujte mi, više je sranja nego što dobroga može teretana napraviti. Uživajte mi u danu.